Došli smo ovdje osnovati udruženje, imali smo osnivačku skupštinu, udruženje Dalmacije, koje bi bilo, ajmo reći, u Srbiji, znači bit će kancelarija gdje će se Srbi iz Dalmacije moći obratiti, dobiti informacije šta se dešava na terenu u našim opštinama, u našim gradovima i da znaju na koji način će te probleme svoje rješavati. Isto tako, ovo bi tu bio, ajmo reći, nekakav kontakt centar gdje oni mogu svakodnevno dolaziti i javljati se ljudima koji će tu raditi, ali isto tako znat će informacije s terena i s područja ovih opština da vide kako i na koji način mogu pomoći jedni drugima, ali isto tako kako i zaposliti. Nama dolje fali stručnog kadra i postoje vjerovatno ovdje ljudi koji su došli iz Dalmacije 95. a htjeli bi se vratiti na svoje ognjište. Znači, imat će informaciju da je otvoreno neko radno mjesto i da bi oni mogli aplicirati, zaposliti se i vratiti se. A da li mislite da zaista postoje uslovi za tako nešto, da bi oni mogli da se vrate na svoje imanje nekadašnje, pošto mnogo se smanjio broj stanovništva tamo? Broj stanovništva smanjio se ne samo u Republici Hrvatskoj kad su u pitanju Srbi, nego i Hrvati, ali to pogađa i čita Balkan, ne samo Republiku Hrvatsku. Ali ako smo se mi vratili, ja sam se vratila 99. i živim tamo, školovala sam se tamo i smatram da ljudi ako vole svoj kraj, da i ako su vrijedni i rade, da mogu i doprinijeti dobro svom narodu, a isto tako i Republici Hrvatskoj. Tako da ako neko ima želju, volju, ako postoji slobodno radno mjesto, zašto se ne vrati i biti skupa s nama dolje, živjeti i doći vas ovdje obići posjetiti.